Pa recite malo kojim dobrom danas u Opatiji. Ja evo stvarno uvijek se desi da se vraćam u Opatiju. Ovaj puta dolazim poluposlovno, poluprivatno i nekako uvijek gledam da uguram, da dovedem i svoje klijente iz Italije, onda im šaljem lokacije i na kraju svi uvijek završe u Opatiji. Malo rehabilitacijski ovaj put isto. Ajde, super. Da. I šta, ćete se i vi baciti u more sa kukalima? Ozbiljno razmišljam o tome. Već se pripremam psihički, već 2 sata, vidjet ćemo da li sam se dobro pripremila ili ne. A ste ponijeli kupači? Ponijela sam kupači, ručnik. Vaše linije. Jeste, naravno. Da, sad nam kreće i nova sezona, ali u biti ovo mi je jako zanimljivo, zato jer vidim da imaju dečke obučene, tradicionalne, mislim, kupače od nekada, tako da meni osobno je to prezanimljivo. Možda ćemo sljedeće sezone ubaciti nekakav muški model takav. Da, dobra inspiracija. Da, prekrasno, stvarno. I u ovom ludom vremenu gdje živimo, mislim da je baš dobro malo ono zaboraviti na se, prošetati po Lungomareu i svijet je bolji. Kad ste stigli u Opatiju? Stigli smo jučer na večer, kasno. Došli smo oko 8 na večer i sutra, nažalost, već se vraćam, tako da i ovaj put je baš ono kratka posjeta, ali prekrasno. Jel ste česti gost u Opatiju? Da, stalno. Ja mislim da sada je već sigurno da već 2 puta godišnje dolazim uvijek u Opatiju. Zato jer je lijepo jer dođem jednom zimi, jednom ljeti. I onda mi je, jer ne znam, ovdje vrijeme baš nekako drugačije prolazi. Mislim, i 24 sata samo u Opatiji meni je i više nego dovoljno. Baš te ono napuniti baterije skroz. I što vam je ljepše, ljeto ili zima? Pa možda čak i zima. Nekako je zima malo podcijenjena ovdje, a u biti ja mislim da je ljepša. Zato jer zimi nekako svi se pomirimo s tim da je zima, niko nigdje ne ide, ali baš te napuni. Zima, konačan odgovor. Hvala lijepo. A došli ste iz Rima, jel da? Da, došla sam. Ne, nisam baš došla iz Rima. Došla sam iz Milana ovaj put i putujem u srijedu na Kanarske otoke, nakon toga u Švicarsku, krećem se snimanjem jednog filma. Tako da to je jedan jako bitan projekt za koji sam pre sretna. Tako da super mi je ovo sada da se malo odmorim da mogu onda dalje dati sve od sebe. Angažirali su vas turističke zajednice, ove naše Kvarnera i Opatije. Tako je. Pogotovo, mislim, turistička zajednica Kvarnera je, mislim, jedan fantastičan tim ljudi koji mene svaki put iznova oduševe. Mislim, koliko su organizirani, precizni i ta komunikacija, to se osjeti da se to prenosi. Zato što direktna komunikacija na kraju je najbolja. I uvijek imam dobar feedback. Hvala lijepa. Okay, hvala lijepo.